Pozdrav, ja sam Mislav Neo Inspektor, u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti BMW serije 2 Active Tourer iz 2018. godine sa pređenih 101.000 km. Vozilo je plug-in hibrid, te od važnije opreme možemo izdvojiti prednje parkirne senzore. Vozilo dolazi na aluminijskim kotačima veličine 17 cola sa ljetnim gumama. Gume su za zamjenu. Vozilo je u dobrom stanju, bez nekih tragova korištenja, oznaka 225XE, znači plug-in hibrid sa 4x4 pogonom. Imamo stražnje parkirne senzore, stražnja LED svjetla, krovni nosači ne dolaze uz vozilo. Evo ga. Vozilo smo također provjerili i s našim mjeračem za debljinu laka kako bismo utvrdili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost, tkanina u dobrom stanju, naslon za ruku, dva USB-C priključka, sprijeda, sva četiri podizača su na struju, retrovizor, elektropodesivi i sklopivi, vozačevo i suvozačevo sjedalo podesio po visini, bočnica u dobrom stanju, naslon za ruku. Sad ćemo vozilo i pokrenuti. Vozilo trenutno radi na struju. Imamo od grešaka, vlasnik je umjesto halogenih žaruljica stavio LED, može vratiti nazad pa neće izbacivati grešku. Te imamo ovaj SOS cool system, znači otišla je baterija u SOS sistemu, SOS, i to će vlasnik riješiti u ovlaštenom servisu naredni tjedan, tako da više grešaka na vozilu neće biti. Od važnije opreme možemo izdvojiti head-up display, kožni multifunkcionalni volan s adaptivnim tempomatom, GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, automatski dvozonski klima uređaj sa grijanim sjedalima i vozilo smo također provjerili s našim dijagnostičkim uređajem te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Ukoliko želite premium vozilo od BMW-a sa plug-in hibridom u monovolumenskoj izvedbi, ovo je odličan izbor. Ovaj automobil možete rezervirati na neostaroj platformi, na njega vam nudimo 12 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati i putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji da vam pokažemo ovaj automobil. Hvala i lijepo.